Zakon koji štiti načelnike i gradonačelnike stupio je na snagu 13. prosinca prošle godine. Kako bi se mogao primjenjivati i u Dubrovniku, potrebno je usklađenje statuta. Radi se o izmjenama statuta sukladno novom zakonu o izborima, odnosno o lokalnim jedinicama samouprave u kojim se omogućilo da gradonačelnici se više ne mogu kroz vijeće rušiti, odnosno rušenjem samog proračuna. U Dubrovniku je proračun u posljednje tri godine padao dva puta, a na izbore su zato morali i gradonačelnik i gradsko vijeće. Franković neće morati prolaziti kroz to, zbog čega oporba negoduje. Pa mislim da je to svojevrstan atak na demokraciju u lokalnoj samoupravi iz više razloga. Prvo što je oduzeta mogućnost smjene gradonačelnika rušenjem proračuna. Napomenuo mi da takav sustav, odnosno takva primjena je dovodi do procesa nedemokratskoga i vrlo štetnoga djelovanja nedodirljivih zaštićenih čelnika. Sličnog je mišljenja i predstavnik kandidacijske liste grupe birača Srđe Grad. O zakonu nemam baš neko pozitivno mišljenje, naše smo stavove tome već iskazali nekoliko navrata. Ono što ja očekujem od ove gradske uprave i ovog gradskog vijeća je da bude dosljedno i da nastavi onu intencije koje su postojali u prethodnom gradskom vijeću, a to je da se ovlasti gradonačelnika smanje, a da se ojača uloga gradskog vijeća. Nikolić dodaje kako očekuje dijalog već oko izmjena statuta kako bi u samom procesu sudjelovali svi gradski vijećnici. U suprotnom, tvrdi, vladajući neće dobiti njegovu podršku. Same provedbe odluka koje bi ojačale ulogu gradonačelnika ne bi dale mogućnosti gradskom vijeću da ga čvršće kontrolira i javnosti na taj način da ga čvršće kontrolira, Srđevci neće podržati. Onako kako sam rekao na prošloj sjednici, za sad meni to izgleda kao sve isto, samo njega nema. Znači da se ta jedna loša tradicija i loša navika jačanja ličnosti nastavlja, što mislim da nije dobro. Gradonačelnik na sve kaže kako mu ne treba zakon da ga štiti, već to čini on sam. I to partnerskim odnosom s gradskim vijećnicima i svim političkim strankama u gradu. Ovaj zakon ne kaže da se neće usvojiti ili da će se usvojiti proračun, ostavlja mogućnosti jednu i drugu. A na meni je kao predstavniku izvršne vlasti, kao gradonačelniku grada Dubrovnika, da predstavim najbolji mogući proračun, onaj proračun koji je orijentiran prema građanima grada Dubrovnika, i siguran sam da će takav proračun dobiti zeleno svjetlo. Ukoliko takav proračun ne bude, onda će gradsko vijeće reći da je to loš proračun i to je sigurno isto tako udar na gradonačelnika, bez obzira ostaje li ili ne ostaje na toj funkciji. Budući da HDZ u gradskom vijeću ima stabilnu većinu, izmjena statuta gotovo da uopće nije upitna. No gradonačelniku ovisi hoće li ili neće taj zakon zloupotrijebiti.